Pa godina 2017. bila je jedna jako zanimljiva godina i uvijek naglašavam da svaka godina je posebna, svaka je nova, pa ako uspoređujete samo financijske pokazatelje, onda to nije prava slika. Godina je bila, kažem, dinamična, bila je puna različitih izazova, bila je jako zahtjevna, jako teška, ali na kraju smo uspjeli realizirati, ostvariti stabilno poslovanje kompanije. Operativna dobit je manja, značajno manja nego u prethodnoj godini. Međutim, godina 2017. bila je godina velikih investicija u kompaniji. To je svaki put kad dolazi do prelaza iz jedne tehnologije u drugu. Svaki put se morate pripremiti 2-3 godine unaprijed. Ovdje spominjem 5. generaciju mobilnih komunikacijskih sustava. Isto tako otvaranje dodatnih novih radnih mjesta. Tako da su značajne bile investicije značajnije nego u prethodnim godinama. A s druge strane, mi smo veliki izvoznik. Ericsson Nikola Tesla u 2017. godini ostvarila je rezultate na izvozu negdje 70% čine 70% od prihoda kompanije. Tako da nam i razvoj tečaja tijekom 2017. godine nije išao u prilog. Znači mi izvozimo u zajednici nezavisnih država u dolarskom iznosu, susjedne zemlje euro, Ericsson euro, tako da su i tečajne razlike imale značajni utjecaj na profit i net income kompanije. A osim toga smo i obavili određene rezervaciju vezano uz jedan digitalno transformacijski projekt u zajednici nezavisnih država, no očekujemo u narednom periodu da ćemo kvalitetno i na vrijeme završiti taj projekt. Vezano uz projekt koji spominjem, došlo je do pomaka u realizaciji projekta od strane kupca i zapravo potrebi da osigura dodatna financijska sredstva. Mogu reći da će odluka o dividendi biti negdje krajem 3. mjeseca, početkom 4. mjeseca, pa ćemo vas na vrijeme obavijestiti. Porezna rasterećenja vezano za razvojne istraživačke projekte postojali su do 2014. godine, nakon toga ih nije bilo. Međutim, postojao je model da u 5-godišnjem periodu za akumulirane razvojne istraživačke projekte možete ih koristiti i u godinama iza 2014. Zadnja godina kada smo djelomično mogli koristiti navedene poticaje bila 2016. U 2017. ih nismo mogli koristiti. Ono što je pozitivno da je Vlada donijela odluku da se ponovno krene sa poreznim poticajima za porezna rasterećenja u razvoju i istraživanju. Međutim, proces traje, tako da se očekuje da Sabor donese odluku, da se zakonska regulativa uskladi. Sve ovisi o brzini odlučivanja u tom segmentu, kakav će to utjecaj imati na naše rezultate. Međutim, ako odluke budu donesene negdje do drugog kvartala ove godine, onda taj dio može biti jako mali jer morate prijaviti projekte, moraju se isti odobriti i slično. Tako da, evo, želja i molba Vladi da čim prije realizira i donese zakonsku regulativu vezano za poticaje za razvoj i istraživanje, što je nama jako važno jer smo najveći razvojni istraživački centar u Hrvatskoj i od ukupnog broja zaposlenika koliko Ericsson Nikola Tesla grupa ima, a to je više od 3000 zaposlenika, oko 1300 ih radi u razvoju i istraživanju. Izazovi za zapravo zapošljavanje novih stručnjaka postoje jer je premali broj stručnjaka koji izlazi sa STEM fakulteta na hrvatskom tržištu. On je negdje oko 2000. Mi smo prošle godine zaposlili preko 300. Ove godine nastavljamo dalje. Ovisi o kapacitetima i kvaliteti koju možemo dobiti na tržištu i dalje ćemo nastaviti raditi. Pa zapravo kako u Hrvatskoj, tako i u cijelom svijetu svi razmišljaju o 5. generaciji mobilnih komunikacijskih sustava jer se radi o jednom
velikim promjenama koje se događaju i one su znatno veće nego kad smo išli od 2G na 3G, 3G na 4. U godini 2018. i 2019. biti će jako puno eksperimentiranja u svijetu. Ericsson globalno je potpisao čitav niz ugovora za 5G. Međutim, kompletna regulativa će biti donešena 2020. godine, tako da stvarni onaj veći deployment očekujemo 2020. 2021. 2022. Teško je u ovom prvom trenutku očekivati kakav će utjecaj imati na rezultate kompanije. Ono što smo mi sigurni da ćemo imati tehnološko liderstvo u 5. generaciji koje se već sad pokazuje u ovim ranim fazama 5G-a. Motiviranost naših operatora je apsolutno pozitivna, ali naravno ovisi o dodjeli licence i puno drugih razloga kada će u cijelosti 5G saživjeti, ali definitivno imat će značajan utjecaj na rezultate kompanije. Mi smo jako, ja bih rekla, aktivni na čitavom nizu projekata koji su vezani uz ICT projekte industrija i društvo. Poznati su naši projekti informatizacije zdravstva, tijela državnih uprava kao što su zemljišne knjige, katastar. Jedan veliki potencijal postoji u cijelom svijetu, a naravno u Hrvatskoj, da se krene sa digitalnim transformacijama u gradovima. Ono što kažemo, idemo prema pametnim gradovima i svi moderni, ja bih rekla, gradonačelnici i uprave, lokalne uprave trebaju naći projekte koji su vezane za kvalitetniju, bolju podršku i kvalitetniji život građanima u gradovima u kojim živimo. Mi smo evo nedavno, prošle godine, potpisali i jedan ugovor koji je dio priče o pametnim gradovima. To je pametno parkiranje, projekt u Splitu. Projekt je u fazi implementacije. Naši stručnjaci u Splitu, kojih imamo preko blizu 600 i koji rade u razvojno-istraživačkom centru, uskoro će moći biti i korisnici i naših rješenja u ovom gradu. Jako smo ponosni na to rješenje. Ali je potencijal puno veći i mi radimo na različitim modelima, definiramo ekosustave u smislu suradnje i trebamo brže krenuti u tom smjeru. Mi ćemo se fokusirati na ova naša strateška područja. Definitivno želimo još ojačati i povećati marketinški udio u mobilnim komunikacijskim sustavima. Iako smo na brojnim tržištima izuzetno jaki, međutim, s druge strane smatramo kao najveća ICT kompanija u Hrvatskoj da imamo dodatni potencijal, tako da će nam to biti značajno područje fokusa. Fokusirat ćemo se na daljnji razvoj kompetencija, kvalitetu, inovativnost i značajno investirati u inovativna rješenja budućnosti, da dobijemo dodatne odgovornosti unutar globalne korporacije, što nije jednostavno, jer Ericsson je prisutan u 180 zemalja svijeta, tako da je tu i interna konkurencija koja je bolji, brži i kvalitetniji, tako da ćemo nastaviti se razvijati i širiti u tom segmentu i raditi dalje na digitalnim transformacijama i operatora, tijela državne uprave, gradova, na proaktivni način reći što mi mislimo, koja rješenja imamo, a na njima je da odaberu najkonkurentniju, najkvalitetniju kompaniju da se ti procesi započnu. Pa ne mogu reći oko financijskih. Mi još radimo i analize, definiramo targete, ali definitivno ono što mogu reći je da ćemo napraviti sve da ti rezultati budu čim bolji, čim kvalitetniji, jer osnaženi ulazimo u 2018. godinu, jači, kvalitetniji, sa dodatnim znanjima, vještinama, upravljat ćemo snažno rizicima. Međutim, s druge strane, nijedan projekt na kojem mi radimo nije bez rizika, jer ako gledate samo rizike nećete nijedan ugovor potpisati i nastojati da i godina 2018. bude stabilna godina. Ono što je sigurno da će i godina 2018. biti godina značajnih investicija.